Ja sam Marko Valčić, Matulov i ovdje ja sam rođen na Ošljaku, zapravo rođen u Zadru, ali odrasao sam ovdje na Ošljaku gdje je sva moja familija bila i ovdje ima obiteljsko stablo koje pokazuje gdje smo svi. Moj otac, moja mater, moj djed, pradjed i tako dalje, braća i sestre. U Kanadi smo sad već od 56. godine, to bi bilo negdje oko blizu 60 godina. Ne znam točno matematiku, ali... Sa Ošljaka smo išli, pobjegli smo kad je bilo poslije rata, situacija nije bila jako dobra ovdje i mnogo nas mladih smo bježali vani u zemlje gdje je bilo bolje prilike za život. I 1554. godine smo mi otišli, nas je bilo 5 iz Ošljaka, ja, moj mlađi brat Florian i Gildo, Pero i Ignacio. I mi smo otišli kao da idemo na ribanje, tako da se ne sumnja da smo negdje išli gdje nismo smjeli ići. I pošto smo išli ranije u danu, onda stali smo tamo blizu Dikla negdje, ne znam točno mjesto. Došli smo do Dikla i to je bio brod, ako je poznato vam, zove se Gaeta, stari brod koji se koristi za ribolov i za prevažanje tereta i tako. I to je stvarno bio stari brod. I uzeli smo nekoliko ljudi, tako da nas je bilo otprilike 20 u brodu i išli smo do mjesta gdje smo trebali ići između otoka u otvoreno more u Jadran. Ali smo morali stati dok je pao mrak, jer straža je bila na svim otocima i oni su to pazili. I čak se je dogodilo drugima, kad su išli, njih nisu zaustavljeni, nego jednostavno bi ih sa mitraljezom samo pošišali i tu su ostali. I onda smo bili naravno oprezni zbog toga i išli smo na jedra između otoka kad je bio mrak, tako da nas se ne vidi i da nas se ne čuje. I dalje, kad smo išli dalje u Jadransko more, onda je bio sve jači i jači vjetar i do Italije nam je rasparalo 3 jedra i bili smo negdje oko 8 milja dalje Ancone kad smo potražili pomoć od talijanskog ribarskog broda i on je došao nama u pomoć i mi smo se zavezali za njega misleći da će nas on povući u Anconu. Međutim, kad je on je išao na jedan val dole, a mi smo se dizali na drugi i stari brod nije bio toliko otporan i on je povukao cijelu provu, onaj dio prove od broda, tako da brod više nije mogao plivati, nego polako je tonuo tu, ali mi smo imali dovoljno vremena da se prebacimo na taj ribarski brod. I onda taj brod ostao tu i još je dan danas negdje oko 8 milja dalje Ancone. A mi smo došli u Anconu gdje nas je policija dočekala i onda smo
išli tamo gdje su nas sve pitali razno vrstna pitanja zašto bježimo i tako dalje i tako. I kad su bili zadovoljni, onda su nas stavili u hotel za prenoćiti i sutradan su nas odveli u logor za izbjeglice. To je bio logor, zvao se Fraškete i to je bilo negdje 10-15 milja, možda dalje, 40 južno od Rima. I tu smo bili, ja sam tu bio skoro godinu dana, 11 mjeseci. I onda u logoru nije bilo izbora da ja ću ići ovdje ili neću ići ovdje, nego svaki je išao tamo gdje mu je bila mogućnost. I meni se je pružila mogućnost da idem u Njemačku preko jednog prijatelja koji je imao poznate u Njemačkoj. I tamo smo bili u Duisburgu, radili smo na rijeci Rajni kao mornari na brodovima, trgovački brodovi. I dok smo bili u Njemačkoj, ja sam pravio papire, legalno naravno papire za emigrirati u Kanadu, jer sam tamo već imao 2 rođaka koji su me dočekali. Išli smo preko Atlantika do Montreala, do Quebeca, Quebec City. I na putu smo prošli pokraj velike sante leda i to se osjetilo, hladnoća od tog leda kako smo prolazili. I onda iz Quebec City tu smo opet naravno prošli kroz sve te policajske ispite i to. I stavili su nas na vlak i ja sam otišao u Windsor. Windsor je najjužniji dio Kanade. Tamo su bila moja 2 rođaka i tamo smo bili skupa gdje smo se snalazili za život. U Windsoru sam počeo raditi na farmi, brati tabak, duhan. I to je bio jedan početak i onda sam radio na raznovrsnim poslovima na farmama i onda poslije u tvornici gdje se proizvodili Ford automobili. I prošlo je neko vrijeme kad je počela biti kriza što se tiče posla, nije bilo posla i bio sam cijelu godinu bez posla i naravno to nije dobro išlo, tako onda sam se odlučio preseliti se u Toronto. I u Toronto kad sam stigao, tamo sam isto radio svakakve poslove na građevinarstvu i u tvornici kože i tako dalje. I u međuvremenu sam išao u večernju školu, studirao sam strojarstvo. I upoznao sam u to doba, smo išli kao svi mladi ljudi na zabave. Išao sam na ples gdje sam upoznao svoju suprugu, Meredith, i ja sam nju pitao da li mogu plesati s njom. A ona kaže da. I zašto sam je ja pitao, i ona bila jako lijepa, svidjela mi se i tako smo plesali 2-3 plesa i poslije toga smo se viđali svaki dan ili svaki tjedan kad je bilo moguće, nekih 2-3 godine i onda smo se vjenčali. I evo nas tu. Well, we met at a dance in Toronto. I was 17, I think, at the time, too young to know better, and we met, and I thought he came and asked for a dance, and I thought he was very handsome and had a nice accent, and I was hoping he was a rich European, but
He called me the next day and we went to a Croatian picnic actually in Toronto, and during the picnic the police all came and raided the picnic because they were selling liquor, which you can't do in Toronto in the parks. So that was very exciting to me to be caught up in this, and we went together for 2 years and got married and started our family. So it was all good, and that was this February. We'll be married 60 years. I came to Oshlack in 1969 with our 3 children, young children, and to meet Marco's parents. They had never seen their grandchildren, and we loved being here. The children loved being here, and we've been coming back with our children and grandchildren mostly every year now, and it's peaceful, it's beautiful. Love the fish, love the people, love the music, and love being close to places in Europe to travel. That's wonderful for us. So yeah, there's not anything I can say that I don't like, other than the ferry boat should come here more often, maybe. Moja želja je uvijek bila i, kako bi rekao, da nisam bio siguran da li ću ja to moći ostvariti ili ne. Pošto sam pobjegao sa brodom, htio sam se vratiti kući na Ošljak sa brodom. I mnogo godina je prošlo, ali to je meni uvijek bilo u mom srcu. Ja sam se mentalno i fizički nekako spremao uvijek malo po malo, i došlo je vrijeme kad sam otišao u mirovinu. Imao sam jedrilicu 12 metara veliku i odlučili smo da ja i moj sin, i išao je jedan naš prijatelj koji je bio Njemac. On je preplovio Atlantik mnogo puta prije jedrilicom i onda je bilo dobro za nas da on imao iskustvo. I mi smo otišli negdje u 6. mjesecu, početkom 6. mjeseca iz Toronta sa jedrilicom preko jezera Ontario u Ameriku, i sa kanalom od jezera Ontario smo išli do Hudson River u New York. Iz New Yorka smo otišli u Atlantik i išli smo negdje tamo prema sjeveroistoku do 40. paralele, i onda smo krenuli s tom paralelom prema Europi. Zašto smo mi to napravili? Jer ima struja, morska struja koja se zove Gulf Stream. Ona dolazi pokraj američke obale i tamo negdje okrene oko 40. paralele, ide prema Europi do Engleske i onda ide gore pokraj Engleske. I s time se dobije mnogo brzine, više nego samo na jedranje. I eto, tako smo išli, ali bilo je 4 dana kad smo išli iz New Yorka, smo ujedrili u jako loše vrijeme. Bilo je nekih 48-50 čvorova vjetra i valovi su bili 12 metara visoki. Oni su bili visoki koliko je naš brod dugački bio. Naravno, nismo mogli jedriti po tom vremenu, nego smo skupili sva jedra što smo mogli i ostavili smo samo jedno malo jedro na provi i napravili smo timun protiv tog jedra, tako da jedro njega hoće nositi u jedan smjer, a timun na drugi smjer, i tako nekako se on drži u vjetar sam. I ostali smo tako 4 dana i vjetar nas je bacio nekih 20 milja natrag od kuda smo došli. I poslije toga
je to prestalo i mi smo išli dalje jedrenjem do neke točke, tamo bilo negdje oko pola Atlantika. I u pola Atlantika nije bilo ni duha vjetra, bonaca, 10 dana. I tih 10 dana mi nismo mogli ništa jedriti, nego smo išli samo po 2-3 sata sa motorom, jedino da idemo malo naprijed i da punimo akumulator za navigaciju. I kad je došao vjetar, onda smo se oduševili i otišli dalje i naša prva točka gdje smo došli u Europu je bilo portugalski otoci Azori. Na rivi, tamo je velika riva i svaka jedrilica ostavi nacrtano nešto na toj rivi i to se vidi tamo, ima tih stotine tih nacrta, oznaka od raznih jedriličara. I tako, eto, tu smo bili 2 dana i onda smo išli prema Gibraltaru. I do Gibraltara nam je uzelo nekih 8 dana još, jer ovi otoci su nekih 1000 milja dalje kopna od Europe u Atlantiku. I došli smo u Gibraltar i tamo smo opet ostali nekoliko dana da uzmemo što nam je trebalo. I dalje smo išli opet, htjeli smo stati u Majorku, ali pošto smo kasnili zbog vremena, smo išli ravno na Siciliju i u Siciliji smo stali na 2 mjesta. Jedan se zvao Mazara di Vallo, a drugi se zvao Syracuse. I onda smo išli, otuda smo išli u Otranto, što je u Italiji. Ali da se vratim momentalno, to je bilo za vrijeme kad je bio rat u Kosovu. I Jadran je bio zatvoren na ulazu, nije se moglo ići u Jadran. I sad mi nismo bili sigurni da ćemo moći proći u Jadran, ali smo računali da ćemo doći u Italiju, pa ćemo talijanskom obalom ići gore i onda doći do Zadra. Međutim, u Atlantiku smo uspostavili vezu sa jednim američkim brodom, ratnim brodom koji je vozio zalihe za NATO vojsku. I u razgovoru smo doznali da oni isto idu u Jadran, isto koji mi. I oni su nam rekli da je bombardiranje i rat je završio i da će se moći ući. Tako smo znali to. Sad da dođemo natrag u Otranto, iz Otranta smo išli u Dubrovnik i u Dubrovniku smo prošli carinu, uzeli gorivo i hrane i onda smo po kraju obale išli do Ošljaka. I tu smo došli na Ošljak na večer, bilo je negdje oko 8-9 sati na večer. Kad su svi naši su bili tamo na rivi, su nešto jeli, pili i su se začudili ko sada ovako kasno dolazi. I onda su vidjeli da smo mi. Eto to. Zaposlio sam se u automobilskoj industriji u jednoj tvornici koja je pravila dijelove za automobile. I to je bilo za sve vrste, bilo za General Motors, Ford, Chrysler, Mercedes, Toyota, sve vrste automobila. I tamo sam radio kao konstruktor specijalnih mašina za proizvod i alata. I nakon dugo godina iskustva sam postao direktor te tvornice gdje sam radio do umirovljenja. Kad sam došao u Kanadu prvi put, naravno nisam govorio engleski i to je bilo dosta teško za komunikaciju, ali pošto sam
Znao sam talijanski dosta dobro, znao sam njemački i hrvatski, što je sličan poljskom, ruskom i takvim slovenskim jezicima. I na poslovima gdje sam radio je bilo mnogo tih ljudi iz Poljske, Ukrajine, iz Italije, Njemačke i onda sam se mogao sporazumiti i tako sam mogao raditi dalje, ali na večer sam uvijek išao u školu za učiti jezik. I onda kad sam upoznao svoju gospođu, onda smo se lakše smo se naučili govoriti.